što se oprostio. Ili je shvatio da odnosno osjetio da vjerojatno više ne mogu podnijeti napore koje je profesionalni sport u nekom klubu koji pretendira da bude profesionalan, zahtjeva. Dok se zbog isto tako čista situacija. Rečeno mu je da se ne uklapa u planove za iduću polusezonu, to je to. Morat ćemo dati priliku drugim igračima, koji su mlađi i koji možda imaju više ambicija. I koji će možda ambicijama nadomjestiti objektivnu razliku, kvalitetu koju su ova dvojica pomenutih igrača imala u svoj korist. Iako ti igrači imaju svoju vrijednost, imaju veliki doprinos u našim rezultatima proteklih godina. Da, Sarajevo je najveći konkurent u ligi koji može osvojiti 45 bodova u jednoj polusezoni, jer niko nikad nije osvojio više od 37. Kad znaš, znači, mislim, ubijemo, napnemo se ko žabu osvojiti 35-6 bodova, znači neko ko teško vjeruje da neko može osvojiti više. Ne kažeš 37, 38, što je ogromno. 38, sad daj širokom 38, to je... Koliko je to? 63. 38, što je nemoguće, mislim, realno nemoguće. Nije nemoguće, ali je, mislim, da im dodaš sad njima, da dodaš Slavi i Zrinskom, 38, 37, to znači dođu na 63. Nama treba do 63, nama treba 28. Sarajevu treba 29. Da se poklopi da dvije ekipe koje su osvojile 35, odnosno 33, ne mogu osvojiti 28, 29, to je baš tako teško vjerovati. Da tako dramatičan pad imamo i mi i on. A da ovi osvoje toliki broj bodova. Teško je očekivati da se može da je za nekog treći bude kandidat. I Sarajevo jeste, Sarajevo je pokazalo ove godine da mogu biti jako, jako opasni.